Doživljavate li neke od ovih znakova? Rođeni ste da budete duhovni iscijelitelj. Moć iscijeljenja ne proizilazi iz neke posebne sposobnosti, već iz odražavanja hrabrosti i svjesnosti da utjelovljuje i izražava univerzalnu iscijeliteljsku moć koju svako ljudsko biće prirodno posjeduje. Biti duhovni iscijelitelj smatra se božanskim darom u mnogim kulturama. Neki ljudi vjeruju da se taj dar prenosi iz koljena na koljeno. U srcu svi mi imamo sposobnost iscijeliti sebe i njegovati druge. Duh, energija, misao, namjera, vješta praksa i vjera dostupni su svim ljudima. Ipak, kao individualni izrazi životne sile, svi mi imamo različite puteve, te se ne osjećamo svi privučeni praksom iscijeljenja. Baš kao što se DNK prenosi s generacije na generaciju i neznatno je izmijenjena odluka svakog pojedinca, naš duh može biti visoko razvijen od strane nekih naših predaka, a darovi koji su stekli mogu nam biti preneseni. Međutim, to nije nužno nešto što ste naslijedili. Ponekad također trauma ili posebna aktivnost mogu otkriti iscijeliteljski potencijal nečijeg duha. Duhovni iscijelitelji su šamani. To su ljudi koji dopuštaju da duhovna energija teče kroz njih na način koji vodi, pomlađuje i osnažuje druge. Ako ste iscijelitelj, moguće je da postoje znakovi i signali koji vas okružuju. Ključ je znati gdje tražiti. Ne možete otići kod vidovnjaka ili medija, bilo koje vrste, da biste znali da imate dar iscijeljenja. Sve što trebate učiniti je pogledati vlastiti život. Sastavili smo popis 30 znakova koji govore da ste iscijelitelj. Neki vas mogu iznenaditi. Jeste li vi duhovni iscijelitelj? Otkrijmo. 30 znakova da ste duhovni iscijelitelj. Prvi znak. Osjećate ekstremnu empatiju, često osjećate tuđe osjećaje i imate iskustva doživljavanja fizičkih senzacija i boli. Pod 2. Često vam govori da je umirujuće biti u vašem društvu. Pod 3. Članovi porodice i prijatelji oko vas se rijetko razbolijevaju. Pod 4. Imate ili ste imali dijagnozu anksioznosti ili paničnog poremećaja. Pod 5. Sada imate ili ste nekada imali dijagnozu poremećaja raspoloženja. Pod 6. Razmišljate o rješenjima za druge kako bi poboljšali njihov život. 7. Imate snažnu želju pomoći drugima, čak i ako sami doživljavate gubitak. Pod 8. Već se nalazite na tradicionalnom polju liječenja. Medicinski ste radnik, terapeut za masažu, kiropraktičar, savjetnik za usmjeravanje, fizioterapeut, veterinar ili veterinarski tehničar i slično. Pod 9. Imate historiju iscijelitelja u vašoj porodici, vaši roditelji, braća i sestre, djedovi i bake, prabake i slično su se bavili zanimanjima koja se temelje na liječenju. Pod 10. Često doživljavate pojačanu svijest na javnim mjestima, imate simptome kao što je otežano disanje ili nervozne leptire u stomaku. Pod 11. Ulazite u sobu i odmah možete otkriti je li došlo do sukoba ili neslaganja prije nego što ste stigli. Pod 12. Vi ste osoba kojoj se ljudi obraćaju za utjehu, rješavanje problema i ljubazne riječi u teškim vremenima i vi uvijek pomažete.
13, osjećate se kao da su tuđi problemi na vama kako bi ih popravili. Često ste iscrpljeni na kraju dana, posebno u danima koji uključuju velike količine društvene interakcije. 15. Primijetili ste da imate poseban odnos sa životinjama. 16. Mala djeca i životinje često su privučeni vama, čak i kada su stidljive u društvu drugih. 17. Potpuni stranci pričaju vam svoje životne priče bez da ih pitate. 18. Ljudi od vas traže da im masirate leđa i ramena, jer ste poznati po tome da ste majstor u tome. 19. Volite osigurati da se ljudi osjećaju ugodno kada posjećuju vaš dom i prostor. 20. Često se osjećate preplavljeni sa stvarima za koje ste obećali da ćete pomoći drugima. 21. Redovito doživljavate bolove u ramenima i vratu. 22. Vaši prijatelji i saradnici često dolaze vama zbog vašeg pouzdanog mišljenja o potencijalnim romantičnim izgledima ili zaposlenju na novo radno mjesto. 23. Vaš preferirani način vježbanja temelji se na otvorenom. Idete u šetnju ili radite jogu u prirodi jer je disanje svježeg zraka stimulativno i opuštajuće za vas. 24. Zainteresirani ste za duhovne metode izlječenja, iscjeljenje energijom, reiki, šamanizam ili drugo. 25. Često u rukama i u dlanovima osjećate trnce, zujanje, pulsiranje, vibriranje ili pulsiranje. 26. Privlače vas kristali zbog njihove ljepote i potencijalnih ljekovitih svojstava. 27. Tražite prirodne metode liječenja kao alternativu zapadnjačkoj medicini. 28. Često imate glavobolje ili probleme s probavom. 29. Iskusili ste tamnu noć duše. 30. Sada slušate ovaj popis. Uzmite vremena da poslušate popis koliko je on tačan za vas. Kao iscijelitelj, najbolje mjesto na kojem možete početi ste vi. Kao što poslovica kaže, iscijelitelju iscijeli se. Kada započnete o sebe, to je najbolji način da osigurate da imate dovoljno energije, strasti i ljubavi koju možete dati drugima. Ono što radite sa ovim informacijama u potpunosti je vaš izbor. Možete ih upotrijebiti za nastavak karijere koja se temelji na iscjeljenju, kako biste razvili svoje sposobnosti iscjeljenja sebe i drugih. Kao potvrda da znate da je ono što doživljavate nešto posebno ili kombinacija svega gore navedenog. Atman.hr, obreda treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.